Dakle, rekonstrukcija i dogradnja putničkog terminala Zračne luke Split je jedan inovativan, složen projekt. Bio je najveće gradilište u Dalmaciji u periodu 2017. do 2019. godine dok se izvodio. Izgradnjom, odnosno ovim projektom, izgrađen je novi putnički terminal površine od oko 35.000 kvadrata i svi popratni sadržaji, znači zgrada autobusnog kolodvora, parkirališta za osobna vozila, parkirališta za autobuse, nadstrešnice te pješački most koji spaja autobusni terminal sa zgradom putničkog terminala preko državne ceste. Izvođač radova bio je konzorcij hrvatskih tvrtki s Camgradom kao voditeljem zajednice ponuditelja i glavnim izvođačem te članovima konzorcija KFK i Viadukt. Tijekom gradnje izgrađeni su različiti objekti, korištene različite građevinske konstrukcije, vrlo složene, vrlo različite, velika količina različitih materijala građevinskih je utrošena na ovom projektu, te je realizacijom ovog projekta omogućena najviša razina sigurnosti i novi terminal zadovoljava najviše međunarodne standarde u zračnom prometu i omogućuje visok standard usluge za sve putnike koji dolaze u Zračnu luku Split, pogotovo u najintenzivnijim periodima ljetne turističke sezone. Na ovako složenom projektu sudjeluje velik broj ljudi, pogotovo ovo je građevinski projekt, gradilište samo po sebi je izdvojeno od ostatka tvrtke, pa osim ljudi koji su na samom gradilištu sudjeluju i sve službe u svim tvrtkama i svih izvođača koji su na gradilištu. Od samih sudionika na gradilištu koji izvode radove, tu su naravno naručitelji i njegovi predstavnici, zatim izvođač sa svojim timom inženjera i svog ostalog tehničkog kadra kojeg je na ovom projektu bilo na gradilištu 20-ak. Zatim tu su projektanti i projektantski nadzori svih različitih struka, nadzorni inženjeri također svih različitih struka, različiti podizvođači, dobavljači na ovom projektu, sudjelovalo je preko 90 podizvođača i preko 300 samih izvođača radnika na gradilištu na intenzivnijem periodu izvođenja radova. Sama lokacija ovog gradilišta je vrlo specifična jer je nova zgrada terminala neposredno uz postojeći terminal. Terminal, odnosno Zračna luka Split, je čitavo vrijeme izvođenja radova najnormalnije funkcionirala. Radovi su se izvodili kroz 2 turističke sezone u kojima je Zračna luka Split bilježila rekordne promete. Izazov je, postojala je čak i ugovorna odredba u kojoj je naručitelj mogao obustaviti izvođenje radova ukoliko bi ono utjecalo na samo odvijanje putničkog prometa, no međutim to se nije dogodilo u nijednom trenutku. I samo izvođenje radova na gradilištu nije uzrokovalo nijedno kašnjenje aviona, odnosno niti jedan problem sigurnosni vezano uz odvijanje zračnog prometa. Naravno, na ovako složenom projektu prepreka je mnogo, međutim jedna od većih prepreka koja se dogodila na samom početku i mogla imati velike posljedice je da je nakon 3 mjeseca od početka izvođenja radova, nažalost, jedan član naše zajednice ponuditelja bio onemogućen u daljem nastavku izvođenja radova, morao je jednostavno povukao se s gradilišta. To je bio kritičan trenutak jer je on izvodio upravo one radove koji su tad bili najintenzivniji i tu je trebala brza reakcija i Camgrad je preuzeo obvezu izvođenja radova tog našeg člana zajednice, organizirao drugog izvođača i omogućio nesmetan nastavak izvođenja radova i da ova okolnost nije imala utjecaj na dinamiku i na krajnji rok završetka radova. Pa vrlo sam sretan i zadovoljan jer je prepoznata vrijednost kako ovog projekta, tako i doprinos nas kao izvođača u uspješnom završetku ovog projekta i ostvarivanju svih projektnih ciljeva. Mi kao izvođači ne možemo planirati konkretan razvoj ovog projekta jer on ne ovisi o nama. Za nas kao izvođači ovaj projekt završen, a hoće li biti nekih daljnjih razvoja ovog projekta ovisi o naručitelju, odnosno o Zračnoj luci Split, a naravno i o tome hoćemo li mi ponovno imati priliku sudjelovati, odnosno izvoditi radove na tim projektima. Pa s prepolovljenim budžetom sigurno ne bi bilo moguće izvesti projekt ovog opsega. Bilo bi nužno raditi manji terminal i vjerojatno odustati od izvedbe popratnih objekata, na primjer ovog autobusnog terminala, parkirališta i slično. Kako je jedan putnički terminal jedne zračne luke je u prvom dijelu objekt koji treba zadovoljiti funkciju, tako nije jednostavno izbacivati pojedine dijelove terminala jer svi oni imaju svoju ulogu i čine sam terminal funkcionalni. Izbacivanje pojedinih segmenata teško, vjerojatno smanjivanje terminala kako bi se ostalo unutar budžeta.
Mislim da je vrlo važno razumjeti da putnički terminal jedne zračne luke nije samo zgrada, nego je to objekt koji u prvom redu mora biti funkcionalan, ima neke svoje specifične zahtjeve i vrlo važno je razumjeti koji su to zahtjevi, to jest shvatiti kako sama zračna luka funkcionira.